Lijep pozdrav svima. Dobrodošli u novu epizodu podcasta. Sa mnom je danas Ida Marinić, kreatorica programa Zapeli zajedno, koja je ujedno i psihologinja. Dobro mi došla, Ida. Hvala ti što si tu i možeš nam reći po čemu si ti tako posebna psihologinja? Pa zato što ja psihologiju, sve što sam i naučila kroz godine i sve, pokušavam izraziti putem umjetnosti koja je meni jako bliska. Ja sam kreativna osoba i uvijek je umjetnost bilo nešto putem čega sam ja puno lakše komunicirala sa svijetom. Tako da sva neka saznanja pokušavam napraviti neke praktične alate kao što su slikovnice ili neke druge priče ili igre ili lutke koje zaista mogu koristiti različitim edukatorima u njihovom radu. Baš lijepo. A ti si nam danas nešto i donijela ovdje, pa nam možeš predstaviti što se to sve ovdje nalazi? Dakle, ovdje se nalazi jedna obitelj koja se zove Zapeli zajedno. I taj cijeli program koji se može koristiti u školama se sastoji od seta slikovnica. Ovdje imamo samo 3 slikovnice koje su baš isprintane, a inače na internetu se može naći 10 slikovnica na hrvatskom jeziku i 8 slikovnica prevedenih na engleski jezik, te postoji 2 seta igara i postoji upute kako uopće napraviti svoje lutke. I sve je apsolutno besplatno i cijeli projekt govori o jednoj obitelji koji se suočavaju sa vrlo životnim i konkretnim problemima. I kao sami likovi nisu uljepšani, nego imaju i svoje i mane i vrline i najviše se usmjerava na to da razgovorom o sebi, o svom odnosu, prevladavaju te neke konflikte i prepreke na koje nailaze. Jako lijepo. A znam da osim ovih velikih lutkica postoje i male prsne lutkice, je li tako? Tako je. Postoji prsne lutkice i te su se pokazale puno bolje u radu zato što djeca ih mogu i držati i mogu raditi puno lakše kazalište s njima. I onda su se one pokazale, ja sam mislila da će više privući djecu velike lutke, ali male lutke, kod kuće si isto možete napraviti malo kazalište i onda djeca jako vole glumiti ili nešto što se dogodilo u slikovnici ili naravno vole glumiti neke svoje situacije. Pa evo, pretpostavljam onda da djeca mogu to raditi i kod kuće sa svojom obitelji, ali isto tako ove lutkice mi se čine jako korisne i u školama, odnosno vrtićima. Pa imaš li možda iskustva i tako s nekim ustanovama? Jesu li slikovnice došle u škole, u vrtiće, u alternativne ustanove? Slikovnice su se jako brzo proširile, na moje čudo. Proširile su se u cijeloj Hrvatskoj, čak i van Hrvatske, u Španjolskoj, Americi i Litvi. I koriste ih većinom u školama, u par i vrtića. Jedan baš alternativni, kada si spomenula, alternativni Montessori vrtić Čarobni pijanino u Splitu i baš jedna privatna škola koja isto koristi neke možda alternativnije metode u Zagrebu. Ali su se jako proširile i po takozvanim običnim školama. I što je mene jako iznenadilo, puno mi se ljudi javilo iz manjih mjesta, iz sela, gdje su bili jako zahvalni jer oni inače nemaju mogućnost dobiti toliko materijala kao što su ljudi u gradovima i koriste na satovima razredne zajednice i sve teme koje ja inače biram. Prvih par slikovnica je bilo nešto što sam ja mislila da je relevantno za pokriti, tipa stariji brat ili sestra ili neka socijalna nejednakost, te je bilo o samom odrastanju i sve to. A kasnije sam počela pokrivati teme isključivo prema potrebama samih učitelja i odgajatelja. Ja sam njih pitala što je ono što vama treba. Što su rekli? Rekli su najviše nasilje, to je bio prvi i dosada. To su nekako 2 teme koje su se cijelo vrijeme protezale.
Onda su se masovno javili kada je bio potres u Zagrebu, znači s područja Zagreba i Petrinje. I htjeli su da tu temu pokrijem i nošenje sa emocijama. Znači kako da se djeca nose sa negativnim emocijama kao što je ljutnja ili tuga. I ja u principu mogu pokriti bilo koju temu i meni je puno draže da koristim teme koje zaista ljudima trebaju, jer onda znam da je to nešto što zaista koristi, a ne nešto što sam ja možda krivo pretpostavila. I onda na satima razredne zajednice pokrivajte teme. Znam da su mi se iz Zagreba jako puno zahvalili nakon potresa, jer su komentirali da ne znaju kako pristupiti djeci, kako postaviti neka ta pitanja, kako provesti djecu da razmišljaju o svojim emocijama, o svojim mislima, a slikovnice upravo rade to, ali na vrlo jedan nenasilan, nježan način, jer mi provodimo te likove da prolaze kroz takve situacije i onda dijete puno lakše priča o nekome drugom i onda polako slikovnica sama sa puno pitanja navodi da dijete počinje i reflektirati o samome sebi. Baš lijepo. Da, sviđa mi se što si rekla da stavljate naglasak na osvještavanje osjećaja, na imenovanje tih osjećaja i emocija. I kada si spomenula dosadu, htjela bih te pitati je li dosada u tvojim slikovnicama pozitivna ili negativna? Jedino dosadu nisam još pokrila, ali mogla bi ovako reći. Ima možda u par slikovnica se samo dotaknula, ali nije sama tema dosada bila kao je zaokupljena u jednoj slikovnici. Dosada definitivno nije nešto loše. Trebamo dati djeci da je dosadno i trebamo se naučiti nositi sa dosadom i iz dosade znaju najčešće vrlo kreativne ideje se izroditi. Znači, treba dati djeci da probiju taj jedan osjećaj, ne znam gdje ću sam sa sobom i nema tih nekih vanjskih utjecaja. I onda odjednom, baš se može vidjeti lijepo po djeci, odjednom krenu se kotačići micati i djeca počinju dobivati svoje ideje. Da, budi im se ta stvaralačka energija. Da, slažem se. Ja sam malo pročitala tvoje slikovnice i ostala mi je jedna u sjećanju, a ta je naslova Zapeli zajedno. Mislim da je to bila tvoja prva slikovnica i koja je nastala u doba pandemije. Pa možeš nam malo reći nešto više o toj prvoj slikovnici i kako je sve započelo? Zapeli zajedno to je valjda slikovnica koju sam najbrže ikada napravila, jer kako je krenuo lockdown, ja sam u tjedan dana odmah dobila ideju i nacrtala i sve, jer sam vidjela da se ljudi pate na neki način i ostali su izgubljeni u tome što moraju biti zatvoreni sa svojim najbližima. Jako puno ljudi se susrelo sa emocijama kojih se možda i srame, koje možda ne žele prihvatiti, a to je da si ti zatvoren sa ljudima koje voliš najviše na svijetu, a idu ti strašno na živce. I zato što mi svi imamo užurbane živote gdje ili smo na poslu, djeca su u školi, vrtić, poslije toga isto hrpetina aktivnosti i mi jednostavno smo zaboravili kako je to biti zajedno cijelo vrijeme. Kako voditi razgovore, čak ni to, nego kako se dogovoriti koji film da gledamo zajedno. I onda mi je palo na pamet, bilo je jako puno tu i već i materijala za djecu kako pričati sa djecom o virusu i sve. A mene više zanimao taj aspekt što se događa sa nama za vrijeme pandemije u smislu odnosa. I onda sam napravila tu slikovnicu gdje baš ti likovi iz Zapeli zajedno, jel? Ne znaju kako se nositi jedni s drugima. Znači, prolaze kroz svađe, idu jedni drugima na živce, žele se riješiti jedni drugih ili gledati ekrane ili samo da se ne diramo. I mislim da je pandemija time pokazala jednu jako bitnu stvar, a to je da mi jako malo vremena posvećujemo tome da pričamo kako izgraditi odnos, zašto si idemo na živce, šta je to u našoj ljudskoj prirodi da mi ne možemo biti zajedno. I tako da je ta slikovnica posvećena tome. Što je vrlo onako, ona promatra obitelj kao jedan mali sustav, ali mislim da može puno i reflektirati stanje u cijelom svijetu.
jer mi jednostavno ne možemo prihvatiti činjenicu da smo zapeli zajedno, jel? U obitelji, a i na cijeloj planeti. Da, jako zanimljive teme i drago mi je da su knjige i lutkice došle u škole, u vrtiće, da učitelji rade sa ovim karticama, da ispituju učenike razna pitanja, da komuniciraju o tim temama. Pa evo za kraj, imaš li možda nekakav savjet, odnosno preporuku, što bi ti da možeš promijenila, odnosno uvela u naš školski sustav kao nešto što bi pomoglo kako djeci, tako i učiteljima? Mislim da bi bilo najbitnije od svega da učimo što je to što nas čini ljudima. A to nitko ne radi. I ono dobro i ono loše. Znači i time što smo kao vrsta, mislim, na vrhu piramide, na zemlji i što jesmo i pametni i sve to, i imamo tu mogućnost biti i kreativni, ali i neke stvari koje su negativne. To što želimo biti uvijek bolji od drugih, što možda želimo povrijediti nekoga, što znači bez ikakvog srama i posramljivanja jednostavno sa djecom pričati što je to što je ljudsko u nama i koje su to kvalitete koje nam pomažu da se svi osjećamo možda sigurnima, da se možemo izraziti. Jer čim se dijete osjeća sigurno, može se izraziti, može biti najbolje ono što je. Kako graditi odnose, kako čak graditi odnose. U školama bi bilo isto dobro da se priča kako izgraditi prijateljstvo sa starijom djecom, kako izgraditi ljubavni odnos. Znači, o svim nekim tim stvarima koje nas čini ljudima pričati sa djecom i pričati sa djecom svakodnevno. Znači, da to ne bude jedan sat koji je samo, nego da djeci uđe u naviku da razmišljaju o sebi, da promatraju sebe, da promatraju svoje misli, svoje emocije, svoja ponašanja i da promatraju druge ljude i da promatraju odnose koje grade. Znači da to postane nešto što je svakodnevno. Da, i nešto što bi onda primjenjivali i učitelji, i odgajatelji, i djeca. Prvenstveno, da, svi mi bi bili... moramo prvi dati primjer, mi odrasli. Je. Biti svjestan sebe i zapravo djelovati u zajednici na jedan bolji način. Hvala ti puno, Ida, što si danas bila moja gošća. Hvala tebi puno. Bilo mi je jako lijepo s tobom. A vi, dragi gledatelji, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi, da ste ponešto i naučili. Ove divne slikovnice i kartice možete preuzeti u opisu ovoga videa na linku i nadam se da će vam služiti i da ćete sve ovo primijeniti u svojoj ustanovi. Lijep pozdrav!